bih se danas loše osjećao kao građanin, prije svega, a i kao gradski vijećnik, da šetam po gradu, da pijem kavu, da obavljam svakodnevne aktivnosti. Evo danas idem u fitness centar, frizerski salon, svi smo lijepo pošišani, svi smo obišli frizerske salone. A da ne dođem na sjednicu vijeća, znači osobno, da se ne morim za građane, da ne budem glas građana, da se taj glas čuje, jer oni su upravo oni koji smo. Imali smo nedavno priliku čuti izvješće gradonačelnika u kojem se govori kako je grad Zadar jedan od najuspješnijih gradova u Hrvatskoj i vjerujem da smo na to izrazito ponosni. Međutim, nije jasno kako tako uspješan grad poput Zadra, kako i zašto je ostao na začelju kolone kada se radi o mjerama pomoći gospodarstvu grada, poduzetnicima i obrtnicima koji su jako važni, koji su žila kucavica ovoga grada. Kao građanin, a i sa poduzetničke strane, smatram da se moglo, može puno bolje. Neki su to gradovi pokazali. Naime, da ne budem puno, čuli ste već vjerojatno od kolega već dosta stvari, ali Rijeka i Split imaju oslobađanje od plaćanja komunalne naknade kao mjeru. Grad Zadar to nema. Grad Zadar ima samo 15%. To je nekim poduzetnicima i obrtnicima gotovo ništa. To su rasponi od 50, 100, 200, 500 kuna. Kad se svi troškovi uzmu, plaće, razni fiksni troškovi, i 15% je gotovo zanemarivo. To je samo kozmetička mjera. Što se tiče oslobađanja, odnosno odgode plaćanja za gradske površine i prostore, to je mjera koja obuhvaća samo poduzetnike koji se nalaze u gradskim prostorima ili imaju terase u najmu. To je mjera koja praktički se odnosi na samo jedan mali dio poduzetnika u gradu, koji naravno neka mi ne zamjere, ali broj poduzetnika i obrtnika u gradu je puno veći i treba dati maksimalne napore kako bi se uhvatio što veći broj gospodarstvenika i kako u konačnici bi sačuvali svako radno mjesto, svaku ljudsku sudbinu. Svaka ljudska sudbina, svaka obitelj zaslužuje maksimalnu borbu nadležnih za svako radno mjesto. Zdravo, direktore Lola Sigator. Kristijan Kovačević, nezavisni vijećnik.